Bog čezne da ti pomogne. Bog hoće da dođe tebi u pomoć. Kao što majka čezne da joj dijete treba. Krivo molimo, ali istovremeno i krivo ljubimo. Mi stalno mislimo da ljubiti Boga znači nešto mu pomoći, nešto mu dati, nešto učiniti za njega, nešto dobro za njega učiniti. Ne, nego ljubiti Boga znači prvenstveno dopustiti Bogu da učini nešto dobro za nas. Ljubiti Boga, to znači reći Bogu zašto ga trebaš. Ljubiti Boga znači kao dijete koje je sigurno, mama će doći i pomoći će. Čim ti zaplačeš, čim ti zavapiš, čim rekneš Bože, tada ljubiš Boga. I kako ćeš drugačije ljubiti Boga? Jer kad ljubiš ljude, možeš reći da tad ljubiš Boga zato što vršiš njegove zapovjedi. Vi ste moji prijatelji ako vršite ono što vam zapovjedam. A što zapovjeda? Ljubite jedan drugoga. I kad to čini, Isus je sretan što činimo ono što je dobro. Ali ljubiti drugoga znači dopustiti da preko mene Bog može ljubiti tog drugoga. Da On može pomoći ti drugim. Biti na pomoći njima. Ljubiti i moliti. Sveti Ivan kaže, mi smo svjesni da je Bog prije ljubio nas. I zato smo mi dužni ljubiti braću. Zato što Bog mene voli, zato sam ja sposoban ljubiti druge. Zato što majka tako voli svoje dijete, ono će odrasti i onda će to dijete početi pomagati drugim ljudima kao što je majka njemu. To je to. Zato Bog čeza da mi odrastemo, da budemo drugačiji i bolji i da možemo onda u molitvi kao razgovoru s njime naučiti ljubiti i biti sposobni ljubiti.